Zdrav i čist okoliš u svakom je gradu bitan pokazatelj kvalitete života i svijesti ljudi o očuvanju prirode. Dobar primjer pruža naš Zaprešić, grad koji je drugu godinu za redom proglašen najuređenijim gradom u Zagrebačkoj županiji. Zasluge za taj status možemo pripisati vrijednim djelatnicima komunalnog poduzeća Zaprešić d.o., članovima ekoloških udruga koji promiču zdrav život i ekološku svijest, te pojedinim građanima koji se trude da im život u gradu bude što kvalitetniji. Mislim da je Zaprešić zavrijedio nagradu koju je dobio za najuređeniji grad Zagrebačke županije i mislim da samo tak treba nastaviti, još više raditi i bit će se ok. Lijepo se održavaju javne površine, tu je otvorena nova autobusna stanica, sad je i ovo postao centar, lijepo je. Što se tiče uređenja Zaprešića, stvarno je lijepo, puno se komunalno brine, ima fine uređene površine, parkova i to sve. Naše poduzeće ima više radnih jedinica koje su zaslužne za ovo što smo postigli. Imamo radnu jedinicu gospodarenjem otpadom koja se bavi odvozom, organizacijom deponija. Imamo radnu jedinicu izgradnja koja nam je pomogla u formiranju parkova. I naša radna jedinica održavanje zelenih javnih površina. U našoj radnoj jedinici održavanje javnih zelenih površina bavimo se održavanjem prometnica, nogostupa, to je strojno i ručno čišćenje i održavanje zelenih površina. Zelene površine možemo akslojevito rasporediti na održavanje stabala, grmova, cvijeća i travnjaka. Sve se unaprijed planira u nekakvom planu koliko će se šta uložiti, kada će se saditi. Naprimjer, u zadnje 3 godine posađeno je oko 630 stabala, znači ukupno u 3 godine. Posađeno je oko 1600 sadnica ruža. Svake godine imamo 2 puta izmjenu jednogodišnjih sadnica cvijeća, oko 30.000 komada godišnje. Nekad je problem vrijeme, pa radimo vikendom, nekad je problem manifestacije, uglavnom ulaže se veliki trud da se sve to stigne odraditi kako treba i evo, ja stvarno mogu biti zadovoljna, veliki je to posao i na kraju kad sve uspije, onda je to najveća nagrada. Kako si zadovoljna radom komunalnog poduzeća? Pa mislim da su uredni s svojim radom i da dobro obavljaju svoj posao. Pa nisam baš upoznat s radom komunalnog poduzeća pošto sam dođen spavat ovdje, ali je, Zaprešić je jako lijep grad i dobro je uređen i sviđa mi se kako izgleda. Puno toga već napravljeno i eto, ja sam zahvalna za to. Ukupna ulaganja u ovo što spada u moju radnu jedinicu je 7 miliona kuna. Svake godine se dogovori na početku godine naš plan šta će se raditi i to se da prijedlog poglavarstvu, većinom je to odobreno. Evo, to je široka paleta poslova, znači čišćenje ručno i strojno. Znači sve prometnice se čiste strojno čistilicom, nogostupi ručno i strojno, zatim zelene površine košnja 7 do 8 puta godišnje, sadnja cvijeća izmjena 2 puta godišnje, pljevljenja, zalijevanja, znači sve što tu može ući u nekakve troškove, zatim održavanje raznih priredbi gradski. Mi smo tu uključeni da odradimo pripremu. Velika investicija su i nova dječja igrališta, održavanje starih gdje imamo i problema gdje se nešto i nepotrebno strga, ali evo, i to je jedan veliki dio što pokriva tih 7 miliona. Misliš o odlaganju otpada na mjestima gdje je to zabranjeno? Protiv toga sam. Mislim da za to trebaju biti predviđena mjesta i da bi ljudi trebali odlagati otpad tamo gdje je to predviđeno. Grozno, mislim, to bi trebalo nekako sankcionirati. I mislim, svijest ljudi bi trebala biti takva da to ne rade, da otpad
tamo odlažu gdje je mjesto. Ima konačno odvoz krupnog otpada i tako. Ljudi oportunisti su. Kad vide neko mjesto, ako im se ne da nešto raditi, oni će to tamo odložiti. Treba im dati motivacije da se otpad odlaže na mjesta gdje je predviđeno za otpad. A sad kako to raditi, to je stvar ili uprave grada ili komunalnog društva ili tako.